no, però ti levantò un po'. Vedi che dobro pinna mamica. Nakon dvije duge i izazovne pandemijske godine, napokon smo mogućnosti okupiti se izvan virtualnog svijeta, uživo, kako je priliči tradiciji dugoj 15 godina, uz glazbu, ples i mnogo dobre zabave. Međunarodni plesni odbor UNESCO-vog Međunarodnog kazališnog instituta prije točno 40 godina pokrenuo je inicijativu obilježavanja Svjetskog dana plesa, na dan rođenja začetnika modernog baleta i jednog od najvećih plesnih reformatora, Jean-Georges Novara, 29. travnja. 40 godina obilježavanja ovog dana, svake godine istaknuti članovi svjetske plesne obitelji odašilju poruku kojom se želi istaknuti i podsjetiti na vrijednost, snagu, mogućnost i radost koju ples pruža. Autorica poruke povodom ovogodišnjeg svjetskog dana plesa je umjetnička ravnateljica Korejskog državnog baleta, Kang Soo-jin. Koristim ovu priliku da izrazim zadovoljstvo da je naš dom u jednom novom ruhu, prekrasnom, obučenom, dobio čas da ovu obljetnicu bude domaćin. Zadovoljstvo mi je nakon tako dugo vremena neizvjesnosti i tjeskobe da sa ovim plesom krenemo u jedan novi život, da nam se vrati optimizam, da nastavimo dalje kroz pokret, kroz zadovoljstvo, da živimo kako smo radili i živjeli prije. Ja vas od srca i toplo pozdravljam. Prvo ime gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomislava Tomaševića, i u ime cijele gradske uprave, posebice Gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom koji najviše brine o vama, o našim starijim sugrađanima. I ravnateljice Iva rekli su, ovo su bile dvije teške godine i sam ulazak u ovaj dom osjetilo se jedna nova energija, jedno novo ozračje, jedno veselje ovim današnjim događajom. Dozvolite na početku vam reći jedno veliko, veliko hvala za svu strašnju. I see skies of blue, the clouds of white, the bright blessed day, the dark sea good night, and I think to myself, what a wonderful world, wonderful world. Questi neri, ore poi landi, barunici castelli. Ac se tu rovis, il Zagreb dojdeš, nigdar il teška srca, z njega ti ne odeš. Vam je to, na vek vas glumim, ali rad, spod vas osjećam se mlad. Tu sam prvi put ljubi, spod vas sam srce gospodi. Na vek vas glumim, ali rad, spod vas osjećam se mlad. Dragi zagrebački krovi, stari, gospodi, ostali ste pravi. A dragi zagrebački krovi, stari, gospodi, ostali ste pravi. Dragi zagrebački krovi, stari, gospodi, ostali ste pravi. Zagrebački krovi stari, izvod sna, koja iskreno volje zna, sada čuje svaku noć, možda će jednom ipak doć, ja želim nju, ženu tu. Sad sanjam je ja, da bude kraj mene uvijeka, žena izvod sna. Ja znam
doći će prav, ostvarit ću želju tu. Odlutao sam sam u svijet, jer ti su mi da je nje. Sad vraćam se u rodni dom, a ti, o ti nisi tu. Naš dom na brijegu još je tu, sve čini mi se ko u snu. A sjećanja se bude sva. Oh, honey, honey, honey.